Manifestacija pješačenjem do zdravlja Pozdrav proljeću datira još od davne 1976. godine i jedna je od najposjećenijih manifestacija koje se organizuju na području općine Banovići. Dolazak proljeća domaćini planinari planinarskog društva Varda tradicionalno obilježavaju svake zadnje nedjelje u mjesecu martu, a ove godine pješačilo se od hotela Zlača do Zobika. Izveli smo naše građanstvo i sve zaljubljenike prirode da prepješače ovi neki 10 do 12 kilometara i da uživaju u ovom lijepom danu uz topli napitak, a za sve posjetioce ovdje je vidno spremljen i ovaj planinarski grad koji je nadaleko poznat. Moramo napomenuti što se tiče ove naše manifestacije da svi ovi dobri ljudi koji prate ovu manifestaciju da se njima zahvaljujemo. I nadamo se da će i dalje ostati uz nas i da će ostati tradicija kako naše opštine, tako i planinarskog društva da ova manifestacija postaje što popularnija i popularnija. Nakon dugog pješačenja, brojni ljubitelji prirode u Zobiku imali su priliku uživati u prelijepom sunčanom danu i ljepotama netaknute prirode. Ovo je nešto posebno. Ko voli prirodu i ko voli da se druži i ko voli da šeta, da uživa, ovo je prelijepo i ja se tako zdravo i dobro osjećam. Čovjek treba doći da prođe ovdje, da ovaj miris ili sve osjeti, onaj vodopad dole, i to stvarno je nešto prelijepo. Pa prezadovoljni, fini domaćini i tako. Stalno smo tu, sarađujemo i eto. Svaki dan sam minimum sat vremena hodam. Penziju sam puno imam kad. Možda dok sam radio nisam imao kada, ali sam zato i tada radio, nije ni trebalo da šetam, bilo mi je previše posla. A sad sam u penziji, sad imam kad, sad more. Manifestaciju pješačenjem do zdravlja Pozdrav proljeću planinarsko društvo Varda Banović je organizovalo i u suradnji sa javnom ustanovom Zaštićeni pejzaž Konjuh i turističkom zajednicom Tuzlanskog kantona. Pokrovitelj manifestacije bila je općina Banovići.